daju što cijelim. Da li još neko cijelim? Dva minuta samo. Jer mi nismo imali adekvatno smještene kapacitete, kao što smo juče pričali, i ovaj hotel nam puno znači. Bliži se ka 120 maksimalno. Imamo brojne televizije. Da, to. To primeti u sudu u Srbiji. Imali smo radio, televiziju i štampu.